trenutku, ako ste važan gospodarski akter u Hrvatskoj i predstavljate se vašim partnerima, vi ćete imati sve kvačice moguće koje želite kazati o zemlji iz koje dolazite. Članica u tom trenu OECD-a, Europskog stabilizacijskog mehanizma, eurozone, šengenskog prostora, Europske unije, NATO-a, a kreditni rejting, Marko, to je tvoja zadaća u ovom mandatu, stabilne javne financije, rasterećivanje gospodarstva, rasterećivanje građana, a istodobno dovoljno fiskalnog prostora i snage da u krizama djelujemo prema građanima i gospodarstvu kao jedini akter koji je to mogao. Mi smo danas u poziciji da smo očuvali socijalnu koheziju u društvu nakon višestrukih, isprepletenijih i međusobno prelijevajućih kriza koje veliki broj naših ljudi na način kako su ih osjetili drugi građani drugih zemalja nisu uopće osjetili. Rast cijena energenata u Hrvatskoj, osim u nekom periodu najveći subjekti nije osjetio nitko. Cijene su ostale iste. I struje i plina i naftnih derivata. I to su temelji zbog kojih smo mogli ostvarivati ovako dobar rast u vremenima krize. Ako apstrahiramo 2020. godinu, koja je realno zbog posljedica lockdown mjera u svijetu, pa i kod nas u određenom periodu dovela nas u poziciju negativnog BDP-a, sada smo mi u poziciji da kontinuirano rastemo. Evo, prvi kvartal ove godine, samo je Malta među članicama Europske unije imala veći gospodarski rast od nas. Kada smo pogledali naše projekcije, projekcije komisije, projekcije Međunarodnog monetarnog fonda, Svjetske banke, OECD-a, niti jedna projekcija o rastu za ovu godinu nije manja od 3%. One variraju od 3 do 3,5%. Što nam to znači? Zašto je to bitno danas, 1.7. na 11. godišnjicu članstva Hrvatske u Europskoj uniji? Bitno je zbog toga što smo mi u proteklih 8 godina u onom temeljnom kriteriju prosječne razvijenosti, BDP per capita, sa 62% prosjeka Unije došli na 76% prosjeka. Rast već u ovoj godini daje nam za pravo zaključiti da ćemo do kraja 2024. godine mi već biti preko 77,5%. Prosjek najavljenog rasta na razini Europske unije ove godine je 1% BDP. Europodručje 0,8%. Moglo bi se dogoditi da u ovoj godini mi rastemo 3 do 4 puta više nego prosjek u strukturama u kojima smo članovi. To u našoj viziji iduće 4 godine, dakle mandat ove vlade i sabora, bi trebalo biti dovoljno da Hrvatska dođe na otprilike oko 80, 81, možda čak i 82% prosjeka razvoja Europske unije. Taj moment je strateški važan za Hrvatsku. On će tada biti 15 godina nakon što smo u Europskoj uniji, dvije financijske perspektive iza nas, plus daljnje trošenje ove koje je, plus korištenje nacionalnog plana oporavka i otpornosti dodatnih 10,5 milijardi eura za investicije od obnove, gospodarstva, prometa, pravosuđa, uprave, zdravstva, energetske učinkovitosti, vodno-komunalne infrastrukture, niza aspekata koji perfektuiraju naš infrastrukturni standard obrazovanja, da ne bih zaboravio, investiramo 2,7 milijardi eura u obrazovni sustav, nikada više od predškolskih ustanova, dakle dječjih vrtića, osnovnih škola, dvorana, srednjih škola, visokog obrazovanja, s ciljem da ostvarimo one temeljne ciljeve, 27. osnovnoj školi jednosmjenska nastava, 30. svako hrvatsko dijete zajamčeno mjesto u vrtiću. Dakle, to je okvir. Ovo govorim s aspekta vlade koja sad ima 8 godina iskustva, ne baš jednostavnih godina, i koja poslodavcima, sindikatima, gospodarstvu, stranim partnerima predstavlja kontinuitet, a to znači pouzdanost, predvidljivost, jasan smjer gdje neće dovesti do nikakvih turbulencija, odnosno na ono što smo radili ranije. To je za vas kao izvoznike po meni ključno. Plus daljnje ulaganje u ove mehanizme koje potiču naše izvoznike, poput programa i mjera koje ima Hrvatska banka za obnovu i razvitak. Bilo je logično da nacionalni plan oporavka i otpornosti bude na određeni način pored aktivnosti izvoznika, s obzirom da je izvoz praktički orijentiran
u najvećoj mjeri na članice Europske unije, naravno i globalno, ali nema logike da se potiče izvoz zajedničkim sredstvima pa da onda se dovodi do nelojalne konkurencije, recimo to tako, unutar same Europske unije. Moramo dotaknuti i tu temu. U svakom slučaju, ovaj proces, veliki transformativni proces koji smo vodili zadnjih nekoliko godina, mislim da je pridonio u vašoj poziciji i unutar Hrvatske i u vašim međunarodnim aktivnostima i da ćemo jačanjem i našega pravnog okvira sa OECD-om, po meni, dolazimo u poziciju da će krilatica OECD-a, to je Better Rules for Better Life, biti dio i našeg pristupa, našeg koncepta životu, poslovanju, gospodarstvu. Zato smo sad u jednoj finoj fazi perfektuirajućoj, naravno nadamo se da neće doći do nekih novih velikih potresa, kriza, svega onoga što bi nas moglo odvući u nekom drugom smjeru, nego da ćemo baš sada ove 4 godine iskoristiti za tu snažnu konsolidaciju gospodarstva, za izvoznu orijentaciju, dobro promisliti ako trenutno Hrvatska ima, evo jutro smo gledali podatke, mi smo na iznad 1.740.000 osiguranika. 1.740.000 osiguranika znači da toliko je ljudi zaposleno. Mi tako visoki broj zaposlenih nismo imali nikada. Broj nezaposlenih je pao u zadnjih nekoliko tjedana na ispod 85.000-3.000 varira iz dana u dan, znači nikada manji broj nezaposlenih. Takva situacija sa procesom koji prati ovu situaciju visoke zaposlenosti i niske nezaposlenosti, a on je rast plaća, bio taj rast plaća u privatnom sektoru, bio on u državnoj službi, bio on u javnom sektoru, bio on u činjenici da nam je BDP per capita 2016. sa 11.500 eura narastao na 20.000 eura do kraja 2023. a da nam je u apsolutnom iznosu BDP skočio sa 47 milijardi na 76 milijardi eura, govori o snažnom zamahu hrvatskog gospodarstva. I vaš doprinos takvom snažnom zamahu je itekako bitan, cijenjen i važan.